poštovani gledatelji, dobro vam večer na početku još jedne emisije Pravi smjer. Ovo su prilazi koje smo za vas pripremili. Korisnici Centra za pružanje usluga u zajednici Varaždin posjetili udrugu Rezervart. U Čakovcu obilježen Dan židovske kulture i baštine te Dan izraelskog filma. Klub varaždinskih branitelja 1991-1995 podržao akciju pod nazivom Želim vidjeti. Javna ustanova osnovana od strane grada Varaždina, Centar za pružanje usluga u zajednici Varaždin, nastoji svojim korisnicima omogućiti što više raznovrsnih sadržaja. U suradnji s Hrvatskom udrugom za promociju i razvoj intelektualnog i umjetničkog stvaralaštva Rezervart, organiziran je obilazak umjetničkih prostora i radionica glinom. Nekad zapušten industrijski pogon na Dravi pretvoren je umjetnički atelje, galeriju i reprezentativan ured za primanje gostiju. Riječ je o Rezervartu, Hrvatskoj udruzi za promociju i razvoj intelektualnog i umjetničkog stvaralaštva. Umjetnici koji djeluju unutar Rezervarta odlučili su svoja vrata otvoriti korisnicima Centra za pružanje usluga u zajednici Varaždin, ali i ostalim udrugama. Rezervart je krenuo zapravo 2021. iako smo mi 2020. došli ovdje, te kontinuirano nastojimo raditi različite festivale, radionice, programe, izložbe svih vrsta. Eto, trenutno smo najviše fokusirani na srednjoškolce, osnovnoškolce, vrtiće također i sada naravno osobe sa invaliditetom i slične korisnike za koje smatramo da možda ima najviše nekakvog učinka i najviše možemo na taj način pomoći i njima je to najpotrebnije. Do suradnje između Rezervarta i centra došlo je kada me kontaktirao gospodin Teodor sa željom da li bismo mogli nešto napraviti za njihove korisnike, to jest eventualno nekakav prilagođeni program koji bi Rezervart mogao pružati u vidu radionica kako bi korisnici mogli sudjelovati i nešto naravno naučiti i eventualno i napraviti od bilo umjetničkih dijela, kreacija ili bilo kakvih kreativnih stvari. Centar za pružanje usluga u zajednici Varaždin je javna ustanova socijalne skrbi za pružanje socijalnih usluga u zajednici djeci s teškoćama u razvoju, osobama s tjelesnim, intelektualnim, osjetilnim, mentalnim ili višestrukim oštećenjima, beskućnicima i osobama koje se zateknu izvan mjesta prebivališta i boravišta, djeci i mlađim punoljetnim osobama s problemima u ponašanju te starijim i odraslim teško bolesnim osobama. Program rada zapravo u naše ustanove se sastoji između ostalog od toga da mi odlazimo zapravo s korisnicima u lokalnu zajednicu, da oni upoznaju što se dešava i što ima novo recimo u gradu, u županiji, imaju organizirane izlete koji su naravno primjereni njima, njihovoj dobi, njihovim interesima, prilagođavamo stvari koliko možemo, uz to da oni zapravo i neke svoje sposobnosti i mogućnosti mogu unaprijediti, sačuvati, isto tako i poboljšati, pa budu danas između ostalog imali ovdje radionicu sa glinom, a kasnije se nadamo nekakvoj dugoročnijoj suradnji sa udrugom. Korisnici centra razgledali su radne prostore umjetnika okupljenih u Rezervartu te dobili priliku stvarati mala umjetnička djela na radionici modeliranja glinom. U ovoj prvoj posjeti inicijalnoj vidjeli su našu galeriju i trenutnu izložbu Erste žirafe in vino od profesora Vladimira Gudca, umjetnika, također Nikolin atelje Nikole Vudraga u kojem je mnoštvo radova i zanimljivih stvari, te atelje Tatjane Berge koja radi s keramikom i Lovra Vujnovca koji radi u drvu. Tako da to su nekakve osnovne stvari u kojima oni mogu sudjelovati ili barem vidjeti kako se nešto radi. Trenutno se bave sa glinom, to jest radionicama u glini gdje razvijaju svoje motoričke sposobnosti i ovo kao jedan inicijalni uvodni pokus, ću reći eksperiment, mislim da je vrlo zadovoljavajući. Mi se veselimo da se ta suradnja dalje nastavi, da pače, zato i jesu ovdje. Nadamo se da ne samo što ćemo mi njih posjetiti u njihovom centru gdje možemo puno jednostavnije eventualno radionice neke odraditi, također se nadamo da će oni dolaziti ovdje gdje ćemo im prilagoditi program i sve prilagoditi njihovim potrebama. Osim korisnika centra, radionici su se pridružili i članovi društva cerebralne paralize.
U sklopu trogodišnjeg programa Korak u zajednicu, kojeg financira Ministarstvo rada i socijalne politike, da ne velimo nekomplicirani dugački naziv, intenzivirali smo zapravo suradnju sa centrom koji je na istoj adresi kao je naša udruga, pa smo eto tako prije 10 dana bili na jednom zajedničkom izletu na Haliću, Berbi Kestena i Gljiva i dobro smo se zabavili i onda smo vidjeli da je lijepo da surađujemo, da se družimo i na taj način zapravo svi se obogaćujemo, naročito korisnici naših programa, odnosno projekata. Tako da smo eto vrlo rado se odazvali na njihov poziv da danas budemo zapravo njihovi gosti i gosti u ovom prostoru koji svi otkrivamo, jer zapravo i mi nismo znali da nešto tako funkcionira na ovaj način. I zaista je otkriće i za nas i za naše korisnike, jer odmah se rađaju nekakve nove ideje za nove mogućnosti različitih aktivnosti za osobe s invaliditetom, odnosno za članove naših udruga. Danas smo zaista tu od ove gline polako od ničega napravili nešto, a to je fantastično u životu. A koristeći kreativnost, nisam baš neki kreativan tip i tako da pratim umjetnost, međutim ovo me stvarno fasciniralo ovoga, izgleda čudno komadići gline bez veze, a na kraju ono može se rukama i polako radom napraviti da to nekako izgleda. Je li ovo prvi put zapravo da si se susreo s izradom gline? Apsolutno, da, prvi put. Moram priupitati što je nastalo. Evo, meni se čini da je to nekakav zmaj, jel sam u pravu? Tako je, tako je. To prvo smo počeli od tijela, zmija, pa glavu i onda smo nadodali krila i završili s repom. S obzirom da vam jako dobro ide, je li ovo možda nekakva naznaka da bi se mogao početi i ozbiljnije baviti? Pa definitivno, evo, već iz naše udruge Martina je uzela broj odakle ljudi glinu nabavljaju, pa da onda i u centru našem za uključivanje u zajednicu i u društvu multiple skleroze na kreativnim radionicama možemo ovako nešto raditi. Centar za pružanje usluga u zajednici Varaždin uskoro priprema nove projekte i širi područje djelovanja. Ono što bi sad istaknuo zapravo da smo potpisali ugovor s Ministarstvom rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike koje nam omogućava zapravo da primimo još nove korisnike u postojeću grupu putem zapravo uputnice područnih ureda, odnosno prijašnjih centara za socijalnu skrb, sada su to područni uredi Hrvatskog zavoda za socijalni rad. Nove usluge koje će još zapravo biti su recimo usluga savjetovanja, za početak individualnog savjetovanja koje će se isto tako provoditi u našim prostorima. Imamo posebnu prostoriju gdje bi zapravo se to radilo, na katu. A o drugim uslugama, kada bude vrijeme za to, budemo više. A smjer zapravo je da što više usluga i, ajmo reći, dodatnih i novih usluga osiguramo za ovu postojeću skupinu koju imamo. Između ostalog, recimo, aktivnosti radne terapije koje se nadamo da ćemo sljedeće godine imati neke nove suradnje, a planuje širenje i vezano uz djecu s teškoćama u razvoju kroz ranu razvojnu podršku u obitelji. Dakle, to je usluga koja se ne provodila u našim prostorijama, nego dakle u obitelji korisnika. Sad ti probaj da vidim je možeš s prstom to ovaj. Ajde s prstom. Još ove tu mi dođe. U Čakovcu je obilježen Dan židovske kulture i baštine te Dan izraelskog filma. Četverodnevna je to manifestacija koju je organizirala Židovska općina Čakovec u suradnji s izraelskim veleposlanikom u Republici Hrvatskoj. U dvorani Riznice Međimurja otvoreni su tradicionalni dani židovske kulture i baštine i dani izraelskog filma. Manifestacija je to koja se održava s ciljem prikazivanja židovske baštine i kulture te povijesti koje organizira Židovska općina Čakovec u suradnji s veleposlanstvom države Izrael u Republici Hrvatskoj. Europski dani židovske kulture i baštine i to je nešto što mi pripremamo već godinu dana, odnosno nešto manje. I to je nešto što se tijekom 9. i 10. mjeseca dodvija u cijeloj Europi, da se prikaže židovska baština narodima, odnosno u državama gdje su nekad židovi bili u velikom broju.
Znači, to je nešto što u ovom trenutku je nešto što je tradicija, što postoji svuda i što se redovito održava. Znači, to je jedna od manifestacija danas, a druga manifestacija je Dan izraelskog filma. Znači, to je također jedna manifestacija koja je unazad nekoliko godina aktuelna u Hrvatskoj, gdje se prikazuju dostignuća filmske produkcije u Izraelu, u Republici Hrvatskoj. Dani židovske kulture i baštine otvoreni su dokumentarnom izložbom pod nazivom Više od dužnosti. Izložba koja govori o dobitnicima medalje pravednika koji su bili po svojoj funkciji diplomati. Što je to? Medalja pravednika je u stvari medalja koja se dodjeljuje od strane Yad Vashema, muzeja za sačuvanje sjećanja na holokaust u Jeruzalemu, gdje se daje ta medalja kao počast ljudima koji su svojim radom, svojim aktivnostima, usprkos opasnosti po svoj život i život svoje obitelji, spasili nekog od članova židovske zajednice. U Hrvatskoj je takvi diplomata ne zna se ili za sada nije dodijeljena nijedna medalja pravednika, no dodijeljeno je 130 medalja pravednika ljudima i stanovnicima Republike Hrvatske koji su za vrijeme Drugog svjetskog rata, unatoč, kao što sam rekao, pogibelji i strahu i unatoč jednom mogućnosti pogibelji po sebe i svoju obitelj, spasili jednog ili više članova židovske zajednice. Obilježavanju Dana židovske kulture i baštine te kasnije projekciji filma prisustvovao je i izraelski veleposlanik Gary Koren. Izložba je to koja je posvećena posebnim ljudima, pravednicima među narodima. U ovom slučaju radi se o diplomatima koji su tijekom Drugog svjetskog rata te perioda holokausta našli načina i osjetili dužnost spasiti Židove. Čehoslovačkom diplomatu Vladimiru Vohoču ja sam osobno dao medalju. On je bio čehoslovački konzulat tijekom Drugog svjetskog rata u Marseju u Francuskoj, koji je u prvom periodu rata spasio gotovo 300 Židova iz različitih zemalja koji su bili izbjeglice u Francuskoj. Župan Međimurske županije Matija Posavec osvrnuo se na suradnju županije i židovske općine Čakovec. Tjedan židovske kulture u Međimurju održava se niz godina u organizaciji židovske općine Čakovec i doprinosi značajno popularizaciji židovske kulture, ali i tradicije Židova koji su živjeli na ovom prostoru i zapravo doprinijeli jednom općem društvenom i gospodarskom razvitku i grada Čakovca i cijelog Međimurja. Sjetimo se da je 1836. godine ovdje na ovom prostoru u Čakovcu bila sagrađena sinagoga, bila je jedna od najvećih u Hrvatskoj, a znamo da se upravo u arhitekturi sinagoga odražavao društveni život i gospodarska aktivnost jedne zajednice. Prema tome, počasna građanka grada Čakovca je židovka. Mnoge tvornice koje dan danas rade su upravo potekli od tog naroda. Prema tome, na taj način, organizacijom ovog događaja, pokazujemo koliko je Međimurje jedna tolerantna, pomirljiva i otvorena sredina. Obje manifestacije dogovorene su i planirane puno prije trenutnih događanja u Izraelu. Sama ta manifestacija jedna i druga je znači dogovorena puno prije i planirana puno prije nego što je došlo do ovih tragičnih događanja u Izraelu i naravno mi ćemo se danas toga i spomenuti, međutim i dati na neki način svakako podršku tom trenutku svjetske povijesti koji nažalost nadilazi granice države Izrael, već je veliki dio Europe zahvaćen jednim vrlo velikim nemirom, početnim neredima, no nadamo se da će se to na neki način smiriti. Europski dani židovske kulture i baštine traju 4 dana. Svakog dana trajanja manifestacije održavat će se filmske projekcije u Centru za kulturu Čakovec u sklopu Dana izraelskog filma, gdje će svi posjetitelji moći pogledati neke od najboljih izraelskih filmova iz različitih filmskih žanrova.
U prostorima kluba Varaždinskih branitelja 1991-1995 održana je još jedna aktivnost koja za cilj ima promociju zdravlja braniteljske populacije. Akcija pod nazivom Želim vidjeti okupila je članove kluba koji su tom prilikom provjerili svoj vid. U kojoj mjeri klub Varaždinskih branitelja brine o zdravlju svojih članova, među ostalim potvrđuje i broj organiziranih aktivnosti kojima se članovi kluba potiču na brigu o svom zdravlju. Nakon prošlogodišnjeg predavanja specijaliste otorinolaringologa doktora Domagoja Butigana vezanog uz sluh, ove godine u prostorima kluba organizirana aktivnost pod nazivom Želim vidjeti, u sklopu koje je pažnja posvećena vidu. Nastavljamo sa projektima financiranim od strane Ministarstva hrvatskih branitelja. Dakle, prošle godine smo proveli projekat Želim čuti, pregled sluha i ostale stvari koje su bile vezane uz sluh, a ove godine nastavljamo sa projektom Želim vidjeti, dakle pregled vida, sve stvari opet stručno će se to objasniti ljudima, na koji način, zbog čega dolazi do neke stvari, dakle i oštećenja vida, i na koji način se možda i zaštititi ili preventivno djelovati. Prema riječima voditelja projekta Jasenka Rafajca, ovakve su aktivnosti od iznimne važnosti za braniteljsku populaciju koja na taj način vodi brigu o svom zdravlju. Projekt ovoga Želim vidjeti. Dakle, braniteljska naša populacija je već u poodmaklim godinama, 30 godina je od rata, i većina ima problema sa vidom, neki to hoće priznati, neki ne. Mi im želimo pomoći, napravit ćemo screening, napravit ćemo te preglede. Koji imaju neke veće probleme, onda će potražiti dalje pomoć u bolnici, a nešto će se moći riješiti i ovim naočalama i tako. O problemima vida, spektru bolesti, dioptriji, tome prilikom govorila oftalmologinja Sanja Košić. To prvo najčešće je problem pojava katarakte, znači mrene, zatim pojava glaukoma povišenog očnog tlaka, puno ljudi starije životne dobi imaju šećer, dijabetička retinopatija, vrlo česti problem. I te staračke degenerativne promjene, pošto nam populacija stari, imamo sve više starijih ljudi i onda se najčešće te promjene događaju u toj životnoj dobi. Dioptrija se može korigirati naočalama, ovisnosti o vrsti bolesti koje imamo, onda se pribjegava ili na neki način operativnom zbrinjavanju ili korekciji s naočalama ili davanjem injekcija i već nekakvim postupcima ovisno o postavljenoj dijagnozi. Osim navedenih aktivnosti, ovaj klub aktivan je i po pitanju organizacija raznih obilježavanja godišnjica te komemoracija. Mi radimo stalno, imamo kontinuitet tih zbivanja, dakle evo sad imamo dan opet obilježavanja dana branitelja Varaždinske županije i 32. godišnjicu branitelja oslobođenja grada Varaždina. I na taj način opet imamo, dakle u 11. mjesecu opet imamo aktivnosti, a u 12. mjesecu opet ponovno imamo komemoraciju u Pakracu, 28.12. pošto je, znamo svi, 28. nam je najviše ljudi izginulo 1991. godine na čelu sa zapovjednikom 104. brigade pukovnikom Ivanom Sokačom. Dakle, onda zajedno sa HVIDRom Pakrac i časničkim zborom iz Pakraca ili Pika organiziramo tu komemoraciju i na taj način čuvamo pijetet na naše poginule hrvatske branitelje. Prema riječima predsjednika Leskovara, uskoro će započeti i projekt psihosocijalne pomoći članovima kluba i članovima njihovih obitelji kroz radionice i savjetovanja. Društvo Naša djeca Varaždin vodeća je udruga koja okuplja djecu i pruža im kvalitetno i stručno vodstvo kroz izvan institucionalni odgoj i obrazovanje i organizaciju usluga koje su teško dostupne u lokalnim zajednicama. Sada im je želja opremiti i staviti u funkciju snu zelen sobu za prevenciju dječjih problema i sretnije odrastanje. Brojni su sadržaji koje Varaždinsko društvo Naša djeca pruža najmlađim Varaždincima i njihovim roditeljima. Tu su naravno dobro poznate stvaralačke radionice, ali i niz socijalnih usluga u zajednici. A sada žele djeci pružiti i uslugu više osjetilnog iskustva u takozvanoj snu zelen sobi. O tome sve zna predsjednik Varaždinskog DND-a Krešimir Plantak Večerin. Bok Krešo. Bok tebi Lea i bok vašim gledateljima naravno. Što je snu zelen soba? Snu zelen soba je, kao što si rekla, više soba u kojoj se djeci i svima ostalima pružaju više osjetilna iskustva. Sad to zvuči ovak malo gordo, onak neobično, kaj su to više osjetilna iskustva, međutim, trebalo bi krenuti korak unatrag i prisjetiti se u stvari
koje sve to socijalne usluge DND ima, pa onda na temelju toga i objasniti što je u stvari ta snu zelen soba. Ne? DND je sa svojom prvom socijalnom uslugom krenuo u stvari davno, davno kad smo pokrenuli onaj humanitarni dio, odnosno volonterski dio i naše volontere za osmih djeteta u bolnici, gdje su volonteri u stvari bili jedna od sponada i naši bolnički odjeli pedijatrije i dječje kirurgije dobiju status bolničkih odjela prijatelja djece. Nakon toga smo se navezali sa radionicama za roditelje. Prvo su to bile nekakve jednokratne radionice, povremeno su se one održavale. Međutim, onda smo tim stručnjaka iz DND-a osposobili da vode radionice za roditelje Rastimo zajedno po jednom standardiziranom programu, 11 radionica. Tako da smo prva udruga u Varaždinu, odnosno čak u županiji, koja provodi te radionice uz obiteljski centar i dječji vrtić Varaždin. I nakon toga je krenula nova socijalna usluga, to je terapija igrom, gdje u stvari djeci pomažemo na jedan nedirektivni način, odnosno kroz nedirektivni pristup terapije igrom, pomažemo djeci da riješe svoje ponašajne probleme i emocionalne probleme. I sad navezano na to dolazi i ta naša čuvena i neobična snu zelen soba, jer ono što se događa u terapiji igrom, naravno je nekakva mala tajna između djeteta, klijenta i terapeuta, ali mi tu na neki način dijete promijenimo. I takvo promijenjeno dijete trebali bi vratiti u promijenjenu okolinu. Međutim, današnji roditelji, kakav tempo života jest, nemaju ni alate, ni mogućnosti, ni načine promijeniti tu svoju okolinu. I oni ne znaju u stvari kuda dalje s djetetom. Što dalje s djetetom? Evo, upravo snu zelen soba koja nije u terapijskoj funkciji, ali ima terapijske svrhe, može pomoći takvoj djeci, ali i svoj ostaloj djeci, da se u njoj umire, primire, ali i da aktiviraju sva svoja osjetila. Znamo da dijete istražuje svijet, da funkcionira na način da sva njegova osjetila moraju biti aktivna. Upravo snu zelen soba pruža jedno takvo više osjetilno iskustvo. Kako bi trebala biti opremljena ta snu zelen soba? Snu zelen soba je soba u kojoj su tri zida potpuno tamna, jedan svijetli, koja je puna različitih didaktičkih materijala koji pobuđuju ta osjetila. Dakle, u njoj se bi trebali nalaziti nekakve instalacije koje pobuđuju osjet mirisa, okusa, opipa, vida, sluha, vestibularna osjetila itd. Tu bi se trebali naraziti različiti svjetleći stupovi, svjetleći tuševi, tepisi sa svjetlom, projekcija različitih boja na zidove, nekakvi projektori bi trebali biti unutra, puno mekanog, znači puno didaktičkog materijala koji u stvari pobuđuje sva osjetila. Vi ste upravo ovu prostoriju u kojoj se mi nalazimo predvidjeli za tu namjenu. Tako je, prostorija do ove prostorije je prostorija za terapiju igrom, tako da je logično slijediti da prostorija do bude u stvari prostorija snu zelen sobe, međutim ona funkcionira potpuno sama, ona je sad ovakva prazna, još su neki crteži na zidovima koje treba prebojati, međutim, ono što bih ja volio reći, snu zelen soba će funkcionirati ne samo za one koji su u terapiji, nego za sve građane, odnosno za svu djecu. I to nam je želja da u stvari tom novom socijalnom uslugom potaknemo da što više djece dođe i na neki način ili da se malo umiri, primiri, jer ova soba može umiriti, ali i da aktivira neke svoje druge osjećaje, jer ona može i aktivirati druga osjetila. A za to nam treba pomoć svih naših, možemo reći, gledatelja, svih naših građana, svih ljudi dobre volje koji mogu pomoći. Osmislili ste donacijsku kampanju za opremanje ove sobe. Tako je, prvi puta krećemo u jednu donacijsku kampanju. Mi se moramo zahvaliti gradu Varaždinu jer uvijek ima razumijevanja za nas. Grad Varaždin nam je otpremio potpuno igronicu za terapiju igrom. Međutim, s obzirom da bi ova soba nije specifična samo za djecu koja imaju potrebu za njom, nego za svu djecu, tako će recimo snu zelen sobu koristiti djeca koja polaze već tipa naše igraonice, plesne igraonice, one sve stvaralačke radionice koje imamo. U ovu sobu će recimo kroz vikend ili u popodnevnim satima moći dolaziti i djeca svih naših sugrađana, ali i iz cijele županije. Moram napomenuti da nam čak iz Međimurske županije gravitiraju djeca ovdje u terapiju igrom, jer u Međimurskoj županiji nema terapeuta.
Tako da trebamo pomoć naravno ljudi, donatora. Cijela vrijednost projekta je oko 5, znači za opremanje ove sobe. Mi smo sobu pripremili, ona je tu. Uredno plaćamo najam ove sobe i sve. Mi bi sad trebali u stvari nekakvih 15.000 eura da cijelu sobu opremimo i za to namjenu nam trebaju naravno građani, tvrtke, svi oni pojedinci koji imaju sluha za djecu i koji znaju da je ovo nešto što bi trebalo biti dobro i kvalitetno za djecu. Da, veliki iznos za Varaždinsko društvo Naša djeca, ali ovako kada bi se svi ujedinili, svako dao neki eurić, vjerujem da će se iskupiti dovoljan iznos. Kako se uključiti? Dakle, mi smo pripremili jedno donacijsko pismo koje fizički dijelimo građanima kad imamo priliku. Iznosi za građanstvo smo naravno prilagodili, ali građani mogu stvarno ono koliko god mogu i kako ste sami rekli, odnosno kako si rekla, svaki euro je dobro došao. Za tvrtke smo pripremili isto tako jedno donacijsko pismo koje ćemo dijeliti po tvrtkama. Može se uključiti na način da se posjeti naša Facebook stranica ili naša web stranica. Na web stranici Društvo Naša djeca nalazi se jedna podstranica koja se zove Snuzelen soba. I tu su svi podaci, tu je i linijski kod, odnosno onaj bar kod kojega mogu jednostavno poslikati, uplatiti, nalaze se ako ljudi nemaju mobilno bankarstvo i neki drugi podaci da bi se moglo putem opće uplatnice uplatiti donacija. Za sve donatore namijenili ste i počasni zid, jel? Tako je, na ulazu u ovu sobu biti će počasni zid sa logom tvrtke koje će nam donirati, imenima građana koje će donirati, jer mislim da treba zahvaliti svim tim ljudima. Ovo ne rade za nas, ovo rade za budućnost grada Varaždina, za budućnost, a ja mislim cijele zemlje naše. Mentalno zdravlje djece je jako važna tema u kojoj se u posljednje vrijeme jako puno govori. Moramo reći, mentalno zdravlje zapravo je važno kao i ono fizičko. Sve više i više problema mentalnog zdravlja. Evo, zato mi uvodimo i Snuzelen sobu i terapiju igrom. Prošle godine smo u suradnji sa Savezom društva Naša djeca sudjelovali na projektu Roditelji na zadatku, gdje smo u stvari u Dječjem vrtiću Varaždinu održavali radionice za roditelje kako u stvari izbjegnuti stres kad imate najmlađe. Bilo je to vrijeme korone, bilo je to vrijeme zatvaranja, otuđenosti, izoliranosti, pa smo na neki način kroz te radionice pomagali roditeljima. Na temelju toga je nastao jedan mali priručnik, Igremo se zajedno. Kolegice iz Čakovca su radile sa roditeljima romske djece, mi smo radili ovdje sa redovnom populacijom, u Zagrebu se radilo sa populacijom roditelja djece iz autističnog spektra. Sve u svemu, mislim da sve više i više treba govoriti o tome, ali treba roditeljima konkretna pomoć. Premalo je konkretnih radionica, premalo je mjesta, premalo je vremena da u stvari ljudi konkretno mogu, ono kako mi volimo reći po zagorski, izjadati se jedni drugima, ali razmijeniti iskustva, na temelju tih iskustava učiti dalje. Snuzelen soba je definitivno dobar put prema tome. Krešo, hvala puno na razgovoru. Vjerujem da tih 15.000 eura neće biti nedostižan iznos. Pa mi se nadamo negdje do Božića da budemo skupili bar jedan veći dio tih sredstava. Moram reći samo i to da je Snuzelen u stvari nizozemska riječ, a to sigurno ljude zanima, koja je vezana uz osjetila, uz osjetilne organe i tako dalje, znači povezana je na to i od tud je i došla, od tud je pokrenuta i zato je Snuzelen soba. Nadamo se da ćemo ju opremiti i da će naša djeca već početkom iduće godine uživati u novoj Snuzelen sobi. Hvala puno, doći ćemo vas onda posjetiti. Hvala još jednom. Hvala i vama. Došli smo do kraja večerašnje emisije. Podsjećam kako nas možete pratiti na YouTube kanalu te Facebook stranici VTV televizije. Hvala vam na pozornosti i do idućeg utorka. Srdačan pozdrav!